Neću biti dugo, samo da kratko završimo ovaj krasan skup. Evo, nadam se da vam je bilo ugodno, da ste uživali nakon ove inspirativne priče doista istinskog, autentičnog lidera koji doista vodi svojim osobnim primjerom, svojom skromnošću, svojom poniznošću, kako je rekao, koji je vrhunskim odabirom tima, timskim radom, vjerom u svoje ljude pokazao kako se ruše granice, kako se preskaču prepreke i kako se ostvaruju ciljevi. Evo, čuli smo 2 svjetska, 1 europska medalja, ciljevi za koje su mnogi smatrali da su nedostižni ili barem preambiciozni. Naravno, sva ta priča i sav taj uspjeh oko sporta primjenjiv je i u menadžmentu, odnosno u gospodarstvu, jer snaga tima, pomjerenje među članovima tima, lider koji motivira, inspirira, svakako vrijednote su koje su primjenjive i na naše generacije, ali i na generacije koje dolaze. U svemu tome nezamjenjiva je upravo ta mentalna snaga i ta potreba da stvaramo taj balans u svemu što radimo. Kako to postići u današnje vrijeme kad imamo puno tih tehnoloških takozvanih pomagača koji ne možemo svi pratiti i biti u korak s njihovim razvojem. Svako od nas će u principu naći vlastiti način kako će se s time izboriti, no ono što mislim da je neophodno da svi zajedno radimo je da kroz vaše poslovne sustave, te velike, uspješne tvrtke, stvaramo tu klimu koja je otvorenija, što fleksibilnija, što otvorenija i spremnija prihvatiti sve te tehnološke izazove i nove promjene. Jer u principu na taj način mi stvaramo jednu atmosferu, jedan duh koji želi istraživati, koji želi se razvijati, kontinuirano educirati i koji u principu neke nove promjene ne prihvaća kao strah, ne zazire od toga, nego ih prihvaća kao priliku da budemo što bolji, što napredniji, socijalno i ekonomsko što snažniji. U svemu tome, naše društvo naravno treba postati što tolerantnije, što fleksibilnije, spremnije na promjene i moramo postati u stvari pokretači inicijativa koje oblikuju budućnost, a ne samo promatrači koji te promjene implementiraju onda kada u principu je već vide da u stvari bez toga poslovanje neće opstati. Naša civilizacija, odnosno ljudska želja za znanjem, tijekom cijele povijesti u principu razvije i gospodarstvo i svijet i brojni tehnološka otkrića nazivana su kroz povijest industrijskim revolucijama, a ova 4. industrijska revolucija primjenom i razvojem umjetne inteligencije pokazat će koliko je u stvari snaga i koliko je sveobuhvatna, koliko je brza i koliko je možda još okrutnija od dosadašnjih revolucija, odnosno industrijskih revolucija koje su na neki način promijenile iz temelja naše načine života i poslovanja i nažalost uništile brojne uspješne poslovne sustave samo iz razloga što se nisu tome prilagodili. Zato prilagodba nam je neophodna, što otvoreniji sustavi, što fleksibilniji pogled na sve i vjerujem da je u principu iz tog razloga i evolucija donijela generaciju Z koja se u stvari ne boji noviteta, koja je znatiželjna, koja želi istraživati, koja možda ne trpi autoritet, ali čezne za inspirativnim liderima, za koučevima, za motivatorima. Oni ne žele da ih se modelira prema tradicionalnim kalupima, oni ne žele da ih se uvjerava kako je bilo bolje u naše vrijeme, ali oni žele sigurno čuti naše razmišljanje, prihvatiti ga, naše iskustvo i u principu u isto vrijeme traže da se čuje njihovo razmišljanje i da se poštuje njihova inicijativa. To znači da stvarno moramo raditi svi zajedno i stvarati nove poslovne sustave i prilagođavati ih u principu toj generaciji koja kroz svega nekoliko godina će te sustave početi voditi. A Kroma zajedno sa svima vama i nadam se i generacijom Z će nastaviti organizirati ovakva sadržajna događanja na kojima ćemo imati priliku razmijeniti razmišljanja i raspraviti o brojnim izazovima koji su pred nama, proširiti naš krug poslovnih poznanstava ili isto tako i dobro se zabaviti. Te evo, ja se nadam da smo vas lijepo ugostili, lijepo dočekali sa našim sponzorima koje ste imali prilike vidjeti na našim promidžbenim pultovima. Ponosni smo i zahvalni na pokroviteljstvu, visokom pokroviteljstvu predsjednika Republike
Zorana Milanovića i posebnom savjetniku za ekonomiju Veliboru Mačkiću, Hrvatskom Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja, našem čvrstom partneru Hrvatskoj udruzi poslodavaca Ireni Weber i Mihajlu Furjanu, Hrvatskoj gospodarskoj komori Luki Bariloviću i Josipu Zaheru, hrvatskim izvoznicima, Hrvatskom poslovnom savjetu za održivi razvoj. Ponosni smo isto tako na sve naše moderatore, govornike, paneliste. Zahvaljujemo svima, osobito ovim moderatorima Robertu Kopalu, Mislavu Omaziću, Petru Vlahovu i naravno Mladenu Vedrišu koji je isto pripremio ovaj razgovor, ali evo zbog korone je bio spriječen sudjelovati u ovom predivnom dinamičnom razgovoru sa izbornikom Dalićem. Naravno zahvaljujem i svim našim članovima Upravnog odbora Krome i Izvršnog odbora Krome, tu su nam i Petar i Jasminka, Ana, predsjednica Hrvatskog udruženja menadžera, Igor i Zoran, koji svoje stvarno vrijeme nesebično daju na razvoj Krome, novog doba, Krome kako je naš Tihomir, široka i otvorena srca počeo stvarati. Evo, još bi samo prije, zahvaljujem se naravno zlatnim sponzorima, da ih ne bi slučajno zaboravila, Deje Smitu i Ani Soldo, Jan Spajderu i Denisu Nemčeviću, Eonu i Andreasu Rorihu i Aškanu Hosiniju, Meseru i Robertu Mustaću, dalje našim sponzorima, naravno isto M+-u i Stjepanu Reškoviću, Končaru i Gordanu Kolaku, VKR-u i Ivanu Križanecu, Klima opremi i Serđu Galošiću. I evo, svima vam puno hvala na dolasku. Još samo ću spomenuti jednu rečenicu, evo samo mi uskoro raspisujemo izbor za menadžera godine i održavat će se naravno dodjela nagrada u veljači, ali ja vas stvarno sve toplo pozivam da napravite, da istaknete vaše, u stvari nominirate vaše kolege, vaše poslovne suradnike, vas koji ste ovdje na kongresu, jer u svom ovom turbulentnom vremenu promjena vaša prilagodljivost, vaša odlučnost, vaša snaga u vođenju, uspješnom vođenju tih velikih poslovnih sustava zaslužuje da bude istaknuta, zaslužuje da se promovira menadžment u svakom smislu. Hvala vam puno na dolasku i ja vas samo pozivam sada naravno na bufe ručak koji će se održati odmah tu u sklopu restorana od hotela, a onda u 20 sati je u principu u istom ovom prostoru ćemo organizirati gala večeru sa glazbom Lele Kaplović, gdje nadam se da ćemo imati i lijepi network i lijepo druženje i lijepi provodi tokom večeri. Hvala vam svima na dolasku i ako mogu još samo zamoliti jednu grupnu fotografiju, evo da se možda okupimo ovdje ispod našeg ekrana, da uvjekovječimo još ovaj jedan kongres i nadam se da će nam se pridružiti u ovom broju i na idućem događanju Krome. Hvala vam puno.